jedna zemlja. Ima negdje zemlja jedna, plemenita, topla, černa. Ima jedna zemlja snena, lijepa, nježna kao žena. Tamo gdje se zvijezde roje, gdje bulbuli svu noć polje, preko mora, okeana ima jedna zemlja znana. Gdje sneg mjesec nebom brodi, jedna zemlja tu se rodi. Čestica i čistog lica, čuje se u pjesmi ptica. Sjedna je rosa mir, iz nje sjajno sunce grije, žubori joj ime rijeka, to je naša kolijevka. Ima jedna zemlja mati, srce će ti svoje dati, da ti kuca, da te prati, u nju ćeš se zaklinjati. Ima jedna rajska bašta, u kojoj se voli prašta. U toj bašti ruže rosna, ima jedna zemlja Bosna. Iskovana planina od jemene šumu, mirisom liljana i jasmina u srcu Balkana, moje i tvoje domovina Bosna i Hercegovina. I ovaj mrav, i krka grana, i jablan prav, i ptica rana, ovaj kamičak u džepu mora, prvi različak na stablu kora. I ova knjiga kraj uzglavlja, i prva briga što se javlja, suza što se stisne u dječjem oku, travka što kisne i jelen u skoku, pahulja što dovjetri s planina, sve je to moja domovina.